Jučer je na skupu u Resniku bio i Renato Petek, nezavisni vijećnik u Skupštini grada Zagreba koji je upravo danas naš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i sam. Evo, mogli smo čuti svašta jučer, svakakvih poruka razočaranih građana. Međutim, na prvu ovako sad kad čujemo i drugu stranu, kad čujemo do gradonačelnicu, kao da se to nije dobro iskomuniciralo. Neće biti nikako odlagalište kao Jakuševac. Jel tako? Tako je. Ja sam u kampanji baš bio uz pročišćivač otpadnih voda u Resniku i tamo smo dali poruku da ne želimo da Resnik postane novi Jakuševec. I to se ne može dogoditi niti po zakonu. Ali ono što će se događati na Resniku, prema riječima gradonačelnika i zamjenice Dolenec, je nešto o čemu mi nemamo pojma. Mi u Skupštini nismo vidjeli taj njegov plan. Da se nije dogodio Odron i drugi Odron pogotovo, mi ništa ne bismo čuli, niti od njih očito, jer oni su u tajnosti pripremali neki plan za Resnik, odnosno što napraviti sa tim potrebnim nam, koliko smo puta ovdje sjedio sam s vama i u studiju i s ostalim vašim kolegama i govorili koliko nam nedostaju kompostana, sortirnica i sve ono što je za miješani komunalni otpad potrebno. Tako da iznimno je bitno da političari prvo poslušaju struku, onda se odluče za jedan model, koncept, i onda to iskomuniciraju s građanima. Sada, zašto su ljudi u Resniku jučer imali prosvjed? Zbog toga što nemaju informacije. I opet je Tomašević napravio grešku koju je napravio Bandić u Brezovici. Pročulo se za kompostanu sa pitanje kojeg izvora, nastala je panika, dezinformacije i onda kad su došle informacije više nitko to nije želio prihvatiti. Sa takvim osjetljivim temama, jer nitko ne želi smeće u svom dvorištu, Jasno. Političari nažalost u Hrvatskoj evo ne reagiraju kako treba. Treba imati povjerenja u građane i bez podrške zajednice mi nećemo tako lako nigdje napraviti nijedno od postrojenja. Znači iskrena, otvorena komunikacija. To je jedini način. U Sloveniji su izgradili razna postrojenja, pa i energanu u Celju, na primjer, ali su nekoliko godina stručnjaci bili na raspolaganju svim građanima, odgovarali na sva pitanja iskreno i otvoreno. Objasnili su kako će se štititi okoliš, kako će se štititi zdravlje, što to znači, koje su dobrobiti, koje su opasnosti. Mi sada imamo situaciju da pričamo o nekom projektu na Resniku, to je zapravo mega projekt gdje se, čuli smo zamjenicu, spajaju svi Bandićevi stari projekti u jedan, ali o njemu, o toj studiji o kojoj se govori, mi ne znamo apsolutno ništa. Ja sam prije tjedan dana tek prvi puta i čuo da ona uopće postoji. Da, znači uopće ne znamo što će tamo zapravo niknuti i da li će uopće niknuti. Pa prema riječima gradonačelnika, imamo sortiranje reciklanata, znači plastike, papira, stakla i tako dalje, sortirnica, imamo biokompostana za kompost, i imamo ono što nam ostaje, a to je postrojenje za miješani komunalni otpad, takozvani centar gospodarenja otpadom. Sada po novom bi navodno to sve trebao objediniti. Da li on sadrži energanu kao što je bila u prošlom planu ili ne? Ja to ne znam jer evo, dokument je potpuno ono, obavijen velom tajne i Tomašević nudi Plenkoviću da mu ga predstavi, a ne nudi da ga predstavi Zagrepčanima, Resničanima, svima ostalima na koje se to odnosi, pa i nama zastupnicima, na kraju koji o njemu moramo i glasati. Dobro, ali je li bar neka informacija došla iz tog dokumenta, tipa koliko sve to košta, koliko je to zapravo evo, štetno za okoliš, što je najvažnije zapravo pitanje broj 1, pa onda tek koliko košta. Pa iz kojih izvora bi se sve to plaćalo? Pa sve informacije smo dobili evo, u zadnjih 7 dana, nažalost zbog Odrona i stradanja radnika. Tomašević pod pritiskom, očito te situacije koja ga je zadesila, počinje govoriti o nekim svojim planovima. Do sada je šutio, mi nismo znali niti da je naručena studija, a kamoli ono što piše u njoj i koje su smjerovi dani. Dakle, ne znamo tko izvodi studiju, tko su ti stručnjaci koji stoje iza nje. No on je rekao u jednoj od izjava 146 milijuna eura čini mi se da je vrijednost cijelog tog postrojenja. Ono što sada znamo, ako je to tako planirano kao što smo rekli, znamo što Europska unija može i želi financirati u ovom financijskom razdoblju u kojem se nalazimo. Miješani komunalni otpad, energanu, 0 eura. Eventualno se može aplicirati za reciklante i za biokompostanu, odnosno biootpad, znači sortirnica, kompostana su u igri, ali to je puno manji postotak nego što je Tomašević mogao realizirati i povući po starom Bandićevom planu. U Novskoj biokompostana, sortirnica na Žitnjaku, a centar gospodarenja otpadom je bio planiran na Resniku, ali puno manjem obimu. Dakle, to je bio plan disperzirati, znači i kamione, i promet, i smeće, i sve ostalo. Sada, ja mislim da će promet biti ključan problem,
Osim naravno zaštite okoliša, ali baš u samoj izvedbi, jer svi doslovno kamioni bi morali proći kroz dvije ulice i doći na jednu lokaciju koja je vrlo blizu obiteljskih kuća. Nimalo nije idealno, ja sam protiv da se ide praktički u naselja. Mi imamo još uvijek ugovor sa Zagrebačkom županijom, na to nas obvezuje zakon. Tomašević je propustio u 2,5 godine riješiti brojna pitanja koja su bila otvorena. Dakle, ova zastava koja je njegova pala sa onog vrha brda koju je postavio prije nekoliko godina u ovom odronu je zapravo razgolitila njegov nerad i nečinjenje. A to je ogroman problem, jer vidimo, sa županijom ništa nije riješio. Sa županijom potencijalno se trebalo razgovarati da kod njih ode neki od objekata. Za otpad, jer oni imaju puno više nenaseljenih područja. Ako radimo zajednički centar, hajdemo podijeliti. Da, to je učer naglašeno upravo to da se riješi sa Zagrebačkom županijom, da ima puno pustopoljina. Ali zašto se, evo ja se pitam zašto se nije, jer ja sam komunicirao sa županom prije 2,5 godine, on je rekao pa ja nemam od Tomaševića ništa. U međuvremenu vidjeli smo njegov demanti prije nekoliko dana, da oni nisu uspjeli ništa, ne znam koliko su uopće komunicirali, ali ništa se pomaknuti sa mrtve točke u 2,5 godine. S druge strane, Tomašević je siguran da želi odrezati županiju iz plana. Na gradskoj skupštini je trebao dati da raskidamo sporazum. 2,5 godine nije to učinio, možda će sad sve učiniti, ali pod pritiskom ovoga što se dogodilo na Jakuševcu. Da se to nije dogodilo, nažalost, za sve nas, ovo ne bi bila tema, zapravo top tema već 7 dana. Dobro, rekao je zastupnik Lovrić, također nezavisan u skupštini sada, da ima još za godinu i pol odlaganja otpada na Jakuševcu. Što poslije? Pa smanjuju se te količine miješanog otpada koji smije jedino ići na samo brdo, tako zvano smeća. I pošto se te količine smanjuju jer sve više razdvajamo, imamo kante, imamo te opcije koje su na nama, građanima, prvenstveno onda se ta količina konstantno smanjuje. Prije 10 godina 370 tisuća tona, sada samo 170. Znači već je na pola palo u tih 10 godina od kad se počinje razdvajati otpad u gradu Zagrebu, ozbiljnije. Tako da čini mi se da ćemo imati malo više vremena nego što je to. Ali naravno da svi trebamo sjesti skupa, ali ponavljam, struka, ne samo politika, a onda politika donosi odluku, odnosno bira između koncepata i slično. Dobro, je li se struka uopće uključivala u to? Imate li tu informaciju? Je li razgovarano sa strukom, naravno? Pa gospodin... S obzirom da je i Bandić prije toga jako puno radio po tome, pa evo imao je nekakav plan, sad ispada da taj njegov plan nije bio tako loš. Da smo išli po Bandićevom planu, on je ostavio gotove dokumente za 2 objekta, sortirnicu i kompostanu. Tomašević je tada mogao povući 50 plus 15% od fonda sredstava. Mi smo već mogli biti u izgradnji i sortirnice i kompostane. On je donio političku odluku da zbog nekih razloga to ne želi aplicirati, povuče sredstva. Ministarstvo znači nije moglo dodijeliti sredstva kad se grad nije na to prijavio. On treba objasniti zašto. Ali sada imamo situaciju da definitivno čujemo razne prijedloge. Možda je prijepor oko same energane, ali oko sortirnice, oko kompostane nemamo prijepor. Mi znamo da želimo i moramo dostići ciljeve. Gospodin Dobrović je bio i ministar upravo tog resora i u gradskoj skupštini je predlagao nekoliko puta vrlo konkretne aktivnosti. Vrlo konkretne, o čemu je sada govorio, baš vezano za kompostiranje, to nije bilo prihvaćeno. Čak nije bilo niti kvalitetne rasprave, rekao bih, na tu temu, ali drugi stručnjaci su nudili pomoć i čini mi se da Tomašević nije bio inkluzivan uopće nekako sazivati stručnjake, iako su oni, kažem, podijeljeni u jednome dijelu, nego se više oslanjao na ona svoja iskustva i kontakte koje je imao, jer se time bavio 15 godina kao aktivist. Ali jedno je rušiti, jedno je biti protiv, a vidimo kako je teško graditi sustav. Da. Neki kažu manjak iskustva vođenja jednog tako kompleksnog sustava kao što je grad Zagreb. Međutim, još jedna stvar zanimljiva koju je rekla jučer dogradonačelnica kod nas u Točki na tjedan. Plana B za Zagreb nema. Znači, Resnik je taj i pomaka nema dalje. Dakle, to je plana B nema. Pa mislim da je to pritisak i zbog toga kažem, ako se ide preko koljena, ja nisam za to. Ja neću biti za to. Jer mi moramo dobiti podršku zajednice, jer ćemo imati vječni problem. Ja ne mogu shvatiti kako oni to ne razumiju. Gradonačelnik mora imati i za odvoz otpada, i za kamo će on ići, i A, B i C varijantu. Inače, neozbiljan. Ako je to stvarno istina. Ali mislim da je to samo vršenje pritiska. Čini mi se na HDZ u ovom slučaju, jer i Tomašević spominje, pa HDZ je prije ovo ono, i Dolenec također. Pa kako su oni bili za Resnika, sad više nisu jer su sad u oporbi itd. I čini mi se da je to razlog odlaska kod premijera Plenkovića,
da bi doveli u red gradski HDZ, da on podrži ili prešuti da se krene sa nečim što je Tomašević osmislio, ali kažem, mi još uvijek ne znamo o čemu se točno radi, jer ne znamo što piše u tom dokumentu, nikoga još nije vidio. Dobro, kad je prilika za razgovor s gradonačelnikom vas, vijećnika? Sutra počinje sjednica gradske skupštine, sigurno će, iako imamo sigurno jedno dva dana naših drugih tema, ali će se ova tema provlačiti jer je to doslovno bila izvanredna situacija koja se dogodila u gradu Zagrebu. Nekako kao što je Bandića zadesio potres, u određenom smislu Tomašević se sad nosi sa ovom situacijom, a o njemu je to izuzetno izazovno jer se on predstavio i građani su ga birali, čini mi se, kao stručnjaka koji je rekao samo čekam ući u ured gradonačelnika, dajte mi priliku i to ćemo riješiti. Sad vidimo da od zatvaranja nema ništa. Ovaj centar, o kojem god konceptu on priča i za što god se mi odlučili, 5 do 8 godina mi ga nećemo imati. Jer je to potrebno vrijeme za dozvole, studije, dokumentaciju, da bi projekt mogao aplicirati. Kad aplicira za europska sredstva u onome dijelu što je kompatibilno sa smjernicama Europske unije, to ćemo dobiti, vjerujem, i tu će vlada pomoći, a onda opet realizacija 1-2 dana. Zbog toga, kažem, taj period je dulji pred nama, ali bitno je da građani imaju ideju, da znaju u kojem smjeru se ide. Tomašević nekako to skriva, bojim se da će mu se to obiti o glavu i da će biti sve više prosvjeda. Da, ali evo sad mene zanima gdje je tu plan B. Ako je točna informacija koja je iznijeta, dakle da je godina i pol negdje vrijeme za koliko ima prostora otprilike na Kuševcu, rekli ste mi sad za sortirnicu i sve ostalo do energane treba oko 8 godina, što u međuvremenu? Kud sa otpadom? Pa postoji nekoliko varijanti. Ponavljam, mislim da ovako, Jakuševec ima dozvolu do kraja 28. I tada se planira zatvoriti po našim dokumentima koje je skupština izglasala prije. I čini mi se da prostora postoji za to. Ne znam otkud kolegi Lovriću neka druga informacija. Ali ta zadnja ploha se još tek sad počela puniti u ovoj situaciji gdje se više ne vozi na brdo pa se ne slaže kao što se slagalo, nego se ide drugačije radi sigurnosti, što je iznimno bitno za radnike. Tako da čini mi se da ima prostor na Jakuševcu. Ako se dogodi da se na Jakuševac ne može odvoziti, bilo privremeno ili trajno, tada ministar Filipović, konkretno iz tog resora, može donijeti odluku, ima obavezu prema zakonu štititi zdravlje građana i on može donijeti uredbu kojom određuje kuda će ići smeće iz grada Zagreba ako ono privremeno ili trajno ne može ići na naše odlagalište koje postoji. I to može biti, znači, neko privremeno ili trajno rješenje. U najgorem slučaju da se, znači, potpiše sporazum s nekim drugim odlagalištem većeg kapaciteta u Hrvatskoj ili eventualno skupo bi nas koštalo da to ide negdje drugdje. Znate zašto? Jer mi, nažalost, imamo još uvijek 70% tog miješanog otpada, a trebali bi imati obrnuto 30%. Pokazuje to da građani još uvijek nisu osvijestili problem odvajanja otpada? U jednom dijelu da. Edukacija je bila iznimno loša. S druge strane, nisu motivirani kada vide da grad s druge strane ne odrađuje svoj dio posla, da se ne odvozi na vrijeme, da su non stop problemi. Ljudi mi se svakodnevno žale, nemam gdje držati sve te vreće kad odvojim. Stoji mi na balkonu, stoji mi u garaži ili negdje, meni stoji u dvorištu. Evo, reći ću, bio otpad u mom kvartu na Jarunu, gdje smo u kućama, znači u Gajevu, nije odvezen zadnja 3 tjedna. U subotu je bio termin, hajde, možda je preskočen zbog ovih problema. Ali prije toga 2 tjedna nije bio odvezen. Tako da ja trenutno, evo, čuvam, izvlačim kantu s ulice, već treći puta, i imam količinu i lišća i svega što tamo pripada i to ću čuvati sve ukupno mjesec dana. Dakle, to je neprihvatljivo. I onda kažu ljudi, pa nemam kud više s tim. I onda naprosto, nadam se da ne bace u prirodu, nego se snađu, jer ne mogu naprosto čuvati smeće kod sebe. To nije normalno. Da. I stoga grad mora odrađivati uredno taj dio da bi ljudi bili motivirani. Ok, mi smo motivirani jer želimo dobro sebi, svojoj djeci, zaštiti okoliša, prirode, čistoći grada. Do jedne granice. Ali grad mora odraditi edukaciju i motivaciju pravilno. To nije, nažalost, učinjeno i zbog toga nemamo rezultate kakve smo mogli očekivati. Još jedna nezgoda, ajmo to tako reći, koja je zadesila gradonačelnika, ne njega direktno, ali bio je prosvjed vozača ZET-a.
kojima je on dao potporu, to moramo reći, ali kako riješiti problem? Dakle, veliki su, izuzetno velike prijetnje primaju vozači, nerijetko neki od njih odustaju od posla, a inače ih ima manje, to je još jedan problem. Rekli su da će nastaviti prosvjedovati do rješenja svog problema, zaustavili su promet na Črnomercu protekloga tjedna, zaustavit će ponovno. Kako tu gledate? Da, kako zatima, riješiti taj problem? Zatima ogromne probleme općenito i stvaraju se velike gužbe zato što je vozni red prorijeđen zbog nedostatka tramvaja, autobusa i tako dalje, što je zapravo u suprotnosti s onim što je Tomašević obećavao, da će biti učestaliji, da se više trebamo oslanjati na javni gradski prijevoz koji treba biti brži, funkcionalniji i efikasniji da bi manje koristili aute. Jel? No u ovom slučaju stvaraju se gužve. Vrlo jednostavno, ja sam razgovarao i sa kontrolorima koji su mi se žalili prije nekoliko mjeseci i rekli su naprosto često su ti nasrtaji tih ljudi koji nemaju kartu i onda u tom trenutku dođu do nekog verbalnog sukoba, a ponekad i fizičkog, nažalost. Što se vozača tiče, treba ih zaštititi i zakonom, ali ZET može učiniti sam da napravi barijere, doslovno, i da ih zaštiti u onom dijelu gdje su vozači, da oni budu sigurni, da misle, da prate koncentrirano svoj posao, znači vožnju i cestu, a ne da moraju razmišljati hoće li netko doći sa strane i nešto dobacivati ili bilo što drugo i da zbog toga, nadam se, neće doći do nekakve ugroze u prometu. Pretpostavljam da bi u ZET-u rekli da je to novi, da su to novi troškovi koji iziskuju onda ako bi se te barijere postavljale, a i onako znamo da poduzeća ne stoje najbolje, kao i sam grad. Je li točna informacija, možda imate, da se grad ponovno zadužuje i to po visokoj kamatnoj stopi od 7%? Da, grad se ponovno zadužuje. Mislim da je ta informacija o 7% ukalkulirana ako se uzmu svi troškovi podizanja kredita. Ona je nešto niža. Za dva dana na sjednici, kažem kako će trajati dulje, ćemo razgovarati o tome. To je jedan kredit iz kojeg bi se trebali baš financirati konačno projekti koji su obećani u onom dijelu gdje grad eventualno ne može povući europska sredstva. Riječ je normalno o poslovnoj banci nekoj. Tako je, da, mislim da je i više banaka. Tako da to je jedan kredit dugoročni gdje se odmah neće on realizirati, nego će se parcijalno, znači, uzimati određene svote novca kako će se kretati sa pojedinim projektom. No bitno je da taj stvarno kredit kad se podigne, da on bude za tu infrastrukturu, za kapitalna ulaganja, kapitalne objekte i projekte, da se ne pokrivaju nekakvi dugovi, nekakve skrivene dubioze. Tomašević tvrdi da je stabilizirao grad financijski, da je stabilizirao holding. Dakle, toga ne smije biti. Ako će toga biti, onda će to biti problem. Ako se tu, kažem, skrivaju nekakvi drugi troškovi, nadam se da stvarno toga nema i da će u raspravi na skupštini on dati jasno obrazloženje, da ne kažemo obećanje, za što je to točno i za što se može jasno koristiti, prema kojim kriterijima. Da. U jednom gostovanju njegov zamjenik Korlajt rekao je da su stabilizirali gradske financije potpunosti i da, ja sam pitala je li svjestan da ga to može koštati mandata. To su nepopularni potezi koje nisu prezentirani toliko na van, kao što recimo puknu ovakve stvari poput Jakuševca. On je rekao da je, ali netko je to morao učiniti. Slažete li se s tim? Pa naravno da je mora učiniti, ali čini mi se da je najlakše. Svi ste od zastupnika govorili Bandić ostavi ogromne dubioze. Pa sigurno je da je zaduženje bilo veće nego ranije. Dakle, ono se akumuliralo konstantno i postojao je stvarno sve veći i veći pritisak i na povrat tog novca, odnosno grad se zadužio do limita da više se nije mogao ponovno zaduživati. Pa se onda zaduživao holding i to su bile razne kombinacije kako preživjeti. Ono što je bitno, čini mi se da od gradonačelnika se očekuje ne samo da štedi, pa da time uštedi na kvaliteti života građanima kroz razne usluge, manje košnje, prorijeđen vozni red i tako dalje, već da poradi na prihodima. Tu se vidi tko je stvarno sposoban, a to Tomašević nije učinio. On nije povećao prihode. Prihodi su povećani u onom poreznom dijelu što je učinila Vlada Republike Hrvatske i oni su rasli svake godine u tom dijelu prihoda Grada Zagreba. Mi imamo ogromnu imovinu, što je ogroman kapital Grada Zagreba, iznimne vrijednosti i u Hrvatskoj i u inozemstvu čak. I ja sam očekivao da će se s tom imovinom, da će se napraviti jedan kvalitetan plan. Što je potrebno, što trebamo koristiti,
staviti u funkciju, eventualno naplatiti kroz bolji i kvalitetniji najam, a eventualno što nam stvarno nije potrebno, što nije uopće naš core biznis, niti holdingom također, staviti na tržište i barem privremeno stabilizirati dodatno i doći do sredstava kako bi investirali u ono što građani traže. A vidimo u ovom mandatu nećemo imati ni jedan veliki kapitalni projekt realiziran u cijelosti. To je nešto za što sam se ja zalagao, no nažalost do toga nije došlo. Da, što se tiče evo tih tog kapitala koje u portfelju ima grad, prije svega mislimo na nekretnine, je li bar dio nekretnina tih riješen? Dio je riješen, dio je u povratu, dakle to su isto trajni procesi, ali veliki broj tih stanova, veliki broj poslovnih prostora i zgrada, da tako kažem, u cijelosti, koji se može puno bolje koristiti. Da ne kažem, evo, mi imamo u Gorskom Kotaru, Skradu, Skradinu, Kranjskoj Gori, Zagrebački holding, na primjer. Razna je imovina, pa onda imamo cijelu trasu Samoborčeka koja je bila, s kojom nitko ne zna što bi, vrijednost 50 milijuna eura. Ona stoji, propada, ne koristi se, ne može se koristiti niti za prometnice, da se riješi neka druga pitanja. Nitko nije bio zainteresiran prijaviti se kad su bile nekakve otvorene ponude. Da li, što s tim? Dakle, puno je toga što bi se jednim aktivnijim angažmanom moglo staviti u funkciju ili naprosto da se grad toga odrekne i stavi na tržište, proda i onda izgradi mostove, izgradi vrtiće, izgradi evo, knjižnicu koja je bila spominjana, sve što nam je potrebno, sve što nam stvarno nedostaje. Da. Što zaslužuje imati Zagreb kao glavni grad Hrvatske. Absolutno. Gospodine Petek, hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu.